oko 7 sati ujutro su nam zakucali na vrata kolege iz policijske stanice u Trčinu. Došao je jedan od njegovih kolega, njegov suborac. Na prvi mah nisam mislila da mi nosi toliko lošu vijest koliko, jer sam prije toga primila jednu lošu vijest kad je bio ranjen jednom pa dva put. Ali kad je to izgovorio, to je nešto što u prvi moment ne vjerujete. Onda vas krha i onda se ne sjećam ničeg više do trenutka kad smo pošli da ga sahranimo i došli smo tu do ove okuke. Na Igmanu dalje se nije moglo jer je ovdje strašno pucalo zato što su oni već saznali da će ta sahrana biti taj dan tu, tako da se Brezovači nije moglo prići. Mi smo se vratili svi gore osim njegove jedinice, njih par ljudi koji su samo prišli ovdje na Brezovač da ispune njegovu želju i spustili ga na njegovo grobno mjesto. Čedomir Domuz je bio policajac iz Hadžića koji je u trenucima odluke 1992. godine kada se policija počela dijeliti, ali kada se zapravo srpski sastav policije izdvojio iz policija se podijela, zapravo je iz svog nekog revolta što se ljudi uopšte dijeli otišao, da kažem tako, na drugu stranu, to jest svrstao se sam dobrovoljno na stranu svojih kolega, prijatelja, komšija muslimana. Taj dio filma fali. Ja ga se ne sjećam. Kući sam donijela sve njegovih stvari, čak i odsječen pramen kose za koji ne znam kako sam odsjekla. Vidjela sam ga, znači bila sam pored njega, uzela sam vjenčanu burmu, odsjekla sam pramen kose, uzela sam one njegove stvari sa njega i kažu da sam rekla da ga ne dam preslačiti, da ide kao svi njegovi borci koji su ukopavani do sad šehidi, onako jel, da sam i ja to insistirala i da su oni to tako i uradili. Vjerujte da taj film uvijek fali. Ne znam gdje su mi bila djeca. Sjećam se svekrve u nekim detaljima, koja je onako potpuno izgubljena posle gubitka muža i sina u 15 dana i njega još jednog kojeg je imala, pokušavala mene da utješi. Ti se neki scena onako negdje sjećam. Kad sam posle gledala snimke te njegove sahrane, onda vi to dopunite. Ali da se lično sjećam, ne. Znači, posle izjave njegovog kolege da je on poginuo, tu se briše sve. Ja sam imala 26 godina i dvoje djece. Sve krvu koja je ostala tako, odsječena kako jeste. Prosto sam se gubila. Prosto nisam znala šta ja radim tu u Trčinu, kud ću dalje. Šta će biti sa mnom, šta će biti s djecom. Moji roditelji ostali u gradu, nemam s njima kontakta, familije nemam, naravno svi su nas odrekli. Niko s nama ni dan danas nema kontakta, malo njih je nešto pokušavalo. Taj strah je bio najveći. Šta će biti s nama, kako ću ja sad s njih dvoje, kuda, kako? Hoću li ostati tu, da li da idem nazad svojima u grad, kako ću ući u grad? Pa ja sam i to pokušavao, pa kroz tunel, pa odlazla kod svoje, ali nije mene tamo bilo. Više me tamo nije bilo. Pripadala sam ovdje, ovom narodu. To mi je bilo, osjećala sam se zaista kukavički kad sam prvi put prošla kod svog oca i bila. Ja sam se osjetila da sam izdala i njega, i ideju našu zajedničku, jer smo podržavali jedno drugom u tome, i sam ovaj narod koji je ostao tu. I ja sam se vratila nazad. Trebalo je vremena da u svu pažnju koju smo mi imali, mi negdje sami nađemo neko stabilno tlo na kojem ćemo stati nas troje i moja svekrva kao četvrta. Ovdje pored nas vidimo spomenik, ukopano je 98 partizana iz Drugog svjetskog rata kada je bio Igmanski marš. I njegova je nekako vodilja bila, on je odrastao je na temeljima antifašizma. I njegova je vodilja bila da se tim stopama treba i nastaviti i uvijek je govorio svojim saborcima, kad poginijem, ovdje ćete me ukopati. Ovdje falim još ja i još jedan do stotini. I zaista, tako je i bilo 30. jula na akciji za oslobađanje Trnova. Nakon akcije, pred sami kraj akcije na mjestu Palanka kod Trnova, Čedomir je stradao od
neprijateljskog Rafala pokošen je. Ono što se poslije događalo, tu je blizu je bila linija razgraničenja, bilo je jako teško ispuniti njegovu želju. Taj dan bilo je, mnogo je bilo pucnjave jer su neprijatelji već saznali za njegovu pogibiju. Međutim, njegovi saborci nisu dali nigdje drugo da se ukopa osim ovdje na Brezovači. Sudbina će dati da par mjeseci kasnije, 4. decembra 1992. godine, jedan od njegovih mladih saboraca, Adnan Došlić Blondika, poginuo je isto i u njegovom su džepu našli oporuku da ga ukopaju kod Čede. Tako da se sa njima dvojicom ovdje na ovom spomen obilježju upotpunila ta priča o stotinu palih boraca za slobodu i u borbi protiv fašizma i okupacije. Ako ćemo o ratnom stanju, o branjenju države u ratu, samo je jedan izdajnik. Onaj koji izda svoju državu. Za mene je jedan jedini izdajnik koji svoju državu izda. Ono gdje je rođen. Znate ona priča o vječnim ognjištima? Svaki onaj koji je to svoje vječno ognjište izdao i otišao zaradi druge države je izdajnik svog vječnog ognjišta i svoje države. Prvo to je izdajca. Vrijeme Čedomira Domza i ljudi kao što je on, koji, hajmo sad ovako sa ove distance reći, nisu Bošnjaci, muslimani, a bili su u armiji skupa sa svojim komšijama i prijateljima, još nije došlo. Njihovo vrijeme tek dolazi. Polako, ali sigurno. Kad sad sagledamo kompletnu situaciju u našoj državi, kakva jeste prožeta sa svim ovim ružnim političkim stvarima, i svega se vidi da će vrijeme ovakvih ljudi tek doći. Ne vrijeme bratstva i jedinstva. Taj jedan dio smo zaokružili, ostavili negdje u istoriji. Ne, ovo će biti sasvim jedna druga formulacija, ne suživota, nego života u Bosni i Hercegovini, gdje će svak poštivati svakog. Bez obzira, zaista, ne kao neku izraz, sad floskulu neku, ali zaista poštivati bez obzira ko je, kako se zove i kako svoju vjeru upražnjava. Shvatit će se značaj Čedomira Domuza i takvih kao on, ima ih dosta. I preživjelih, i poginulih, ali ih ima. To je što se tiče ljudi koji ga osporavaju, a pod navodnicima su narodnjaci njegovi. Teo je iškolovao se u Turskoj. Završio je, otišao je kao 15-godišnjak, dakle završio je srednju vojnu školu, pa je onda završio akademiju vojnu kao najbolji stranac. Od predsjednika Turske primio diplomu. U Izmiru se radi njega podigla bosansko-hercegovačka zastava, jer se nikad nijedan stranac nije došao na svoju diplomu, on je došao i oni su njegovu čast podigli njegovu zastavu. To se malo zna. Znate, malo se zna, to jesu moja djeca, ali je to bitno. On je i tu osvjetljao obraz svoje domovine. Oficir je, radi, oženjen je, ima troje djece, vodi svoju porodicu, zaista kćerka. Ona je željela uvijek da bude učiteljica, pa je završila učiteljsku, pa je onda otišla na engleski i arapski, a završila je na turskom i historiji umjetnosti i na kraju je kontrolor leta. Jako uspješno je završila sve obuke, jako uspješno, uspješno u svom poslu, uspješno u životu, udata, ima dva sina i oni su moj ponos. A oni su moja velika značka i moje, ne znam kako da vam kažem, kad dođem kod Čede pokojnog na grob, nosim nekako to muku ko najveće nešto što sam mogla da donesem. Jer sam njegovu djecu uspjela da postanu ljudi. I znate šta ću vam reći? Većina djece, poginulih boraca i šehidske djece, su čestita djeca. Većina. Većina su završili škole, većina jako, jako ponosno čuvaju svoje prezime. Isto kao i Teo i Sanja. To su jedna jako čestita djeca. Dosta nas supruga, borili smo se kako smo znali. Svaka na svoj način. Ali većina nas je uspjela djecu izvesti na pravi put.